Sad ću da mijenjam svječice i filtere za gorivo na mom autu. Samo ću da radim ovdje obični. Imam dvije vrste svječice. Jedna je za obični ovdje i ova druga je za turbo. Pokazat ću razliku u tim svječicama, a i filtre imam. Filtre za gorivo koji nisu isti. Pokazat ću to. To su te svječice za obični. I ovo su svječice za što je turbo. Ovo za turbo vidi se kako tu tanko i znači treba da bude bombina, da je prilično jaka struja da bi ovo upalila. I ovo nije dobro da se ugrađuje na vozila koji imaju kablove na sebi. Dok tu, one su puno jeftinije i one se češće mijenjaju. One su obične one svječice. Ovo se ugrađuje, ove što imaju samo kablove na sebi. Znači ove preporučuje se oko svaki 30.000 milja. Koliko to možda 50.000 km. I ove svaki 100.000, 90 do 100.000 milja. Ovdje imam filtere za gorivo, oba su iz ove nape. Imam Gold, imam taj Pro Select i on je malo kao, nije onaj najniži, ali tu je negdje u sredini. I samo je kvaliteta razlika. Mada oba Subaru koriste isti filter. Sad samo se unutra možda vidi razlika, možda ima više onoga materijala za čišćenje nego ovaj drugi, dok je bolje upakovan i on je crn. Tako da ću sačuvam, ugradim u turbo dok ću obični samo stavim tu. Kako razlika od broja, tu ima, samo ima dvojku, dok nema tu dvojku. Mada je isti filter. Evo sad ću da vam pokažem gdje je to, dole svječice su ispod. Znači moram da skinem ovaj rezervoar. Nije to toliko komplikovano da se mijenja. Jedino treba da se pazi, to je za brisače, da se pazi da se ne pomiješaju ove dvije, ali iste su imaju boje, tako da ako se prati boja ne može se pomiješati. Tako u slučaju da se pomiješa, samo bi špricalo pozadnje umjesto naprijed, pošto ima zadnje brisače. I kad se to skine, onda se dođe do svječice bez problema. Filter za gorivo mu je tu. I obični Schwarziger. Koristi se. Mada ova crijeva znaju malo biti zeznute da se skinu, da imam posebno kliješta što to skidaju, mada vole da uščinu tu. Ako baš znaju da ščipe vamo. Ali je baš tu. Sam se otkači i izvuče se van. Znači vrlo jednostavno. I ovamo. Samo ću skinem ovo. Tu imam jedan šaraf. I ovdje ovo, znači skinem tu plastiku. I dođem do svječice, eto i tu dole su. To vidi se. Znači uopšte nije komplikovano. Sad ću ja to skinem na brzinu, prvo ću ovaj filter da promijenim. Znači obični Schwarziger. I ove šelne, dvije se skinu. Opusti se samo, ne moraju se skidati skroz. I ova kliješta i na njima je obilježeno crijevo ili cijev. Ima i ta plastika zaštitila druga dva crijeva.
jer običnim klještima može da se ošteti ova guma. Ovako kad se guma gurne s ove strane, onda se ona malo i raširi i onda se ilazi lakše. Zapeko. Znaju ljudi ko je ovo radio, kako ovo zna da zapekne. To ide na crijevo, ovo na cijev. I samo se vadi. Tu ima ova guma dole ispod. Ide kao štiti malo. Prilično je težak, star je. Evo sad ću da vidim na što liči to gorivo što je unutra. Prvo ću ovaj ulaz. Znači, to je friško gorivo što ulazi tu. Kako je to prljavo. Sad ćemo ovaj drugu stranu. Pogledajte kako to prljavo. Mislio sam ovo da koristim kosilac, ovo nema šanse. Znači ovako stavimo u teglu, pa to zatvorim hermetički i poslije ću sad samo na posao i tamo bacim. Toliko je tamno. To je sve talog tu. A ima koliko 30 i preko 50.000 km nasili ovaj filter. Evo sad stavljamo ovaj novi, evo na njemu uopšte nije zabilježeno gdje je ulaz i izlaz. Dok na ovom jest. Ovaj jest originalni, fabrički, ali nakon 10 godina oni više ne proizvode dijelove za... Nakon što se završi proizvodnja tog modela, nakon 10 godina oni prestaju da proizvode fabričke dijelove za njega i onda se prodaje nekoj drugoj firmi. I oni prave dijelove, ali moraju da budu malo lošije kvalitete. Nije njima u interesu da auto traje dugo. Ipak je to biznis. Kada pazim da ne pomiješam ove cijevi. To se tako stisne. Eto, vrlo brzo se montira. Sapa se.
te iznad glave, ovaj Boeing je blizu. Ja, i kad se ovo vratim, prvo ga malo upalim, tako nek odradi i onda provjerim da ne pušta negdje. To je vrlo bitno. Sada vratimo na plastiku. Ova plastika što drži i crijeva, tako da se ne bi oštetila. To je to. Ću malo sam još da ga spustim dole, bolje da je niže nego. Gotova stvar. Filter, sad se promijeni. Sad ćemo da radimo svjećice. Da radim svjećice na ovoj strani. Lako, nema tu žurbe neke. Tu ima jedan kabel, on sam malo pomjeri u stranu. Komplet podsava ide van. Ja, ima evo zeleni na zeleno i ovaj bijeli na bijelo i ne može da se pogriješi. Sad ćemo še cigati. To je bočica za brisače. Može i ovam staviti. I to je to, izvadim kablove i nema nikakve filozofije. Ovaj je počeo malo da gubi snagu i rekao je prvo da uradim ove svjećice i filter. Da vidimo. Mada je prešao puno pa ovaj motor je malo i sazrio da se radi generalka, da se mijenja motor. Ima malo i ulja, poklopac spušta. Toliko se postrošile te svjećice, skoro nema ništa. Znači to ostaje 30.000, 50.000 km, 30.000 milja, jel? Treba i da su tako. I kad se napravi volki ovaj razmak, onda neće on baš i da pali kako treba. Uvijek povjerujem da vidim da su iste dužine, to je jako bitno. Da ne bude poslije
I ako staviš duže može da ošteti unutra. Da udari u klip ili nešto. Ja provjerim svaku bez obzira. Da nekad možda greškom nisi stavili pogrešno unutra u kutiju. I tako to, evo, ona idu pod uglom. Tako da ima prostora. Bez problema kad se izbaci ova boca. Znači nije to nikakav problem da se mijenja. Kao što neki govore. Ova strana ima još više mjesta nego ova druga. Vidite kako stoji pod uglom. Tako da nema nikakvih problema da se to izvadi vani. Jako brzo da se promijene te svjećice. Treba ove plastike vratiti nazad. Evo filter je fino tu na mjestu. Što sam govorio ranije, znači ako se uhvati klještima običnim ovdje može da se ošteti to crijevo. Pogotovo ovako kad se starija pa malo ispucaju. Evo ovdje imamo u bocu. Znači ova plastika, tu ulazi svjež zrak i to se tu nalazi ovdje. I ako slučajno usisa vodu, ako bude dosta vode na cesti, onda će voda uđe u ovu kutiju. A kutija ima na sebi rupu. Znači tu dole ima rupa. I tako će voda izađe iz toga. I to tako stoji tu. I a ovamo je usna grana motora, skroz tamo je filter. I tako ako dosta vode, nema šanse da uđe u motor. Tako lako. Uđe ako bude baš ono velika količina vode na cesti. Znači, prvo će se ovdje napuni ovo i izađe iz toga postepeno. Prije nego što uđe tamo. To je jako dobro rješenje. I onda ide ovo sve preko ovako. I onda ima i tu dodatne isto. Ima jedna tu i ova druga. Još dvije imaju. Tako da su ovo vrlo bitne stvari. Ja vam preporučujem da ljudi bacaju da stavljaju one druge filtere. Evo to su sječice s ove druge strane. One su u malo boljem stanju nego ove druge. Ovo auto troši prilično ulja, ima puno milja i sve to. Ali opet se vidi kako je bijelo. Evo, znači zašto je bijelo gore? Zato što nema dovoljno, nije imalo baš dobru smjesu i nije dobilo dovoljno goriva. Znači da bi to moglo biti sve zbog ovog filtera za gorivo. Kad su ovako bijele. Sad ću da ga upalim. Treba malo da dobije gorivo. Ne pušta negdje da bare. Bilo to nek malo odradi. Radi dobro. Imamo i dalje radi dobro. Dok sam je napunio prije 4 godine i dalje radi dobro. To je bilo sve za ovaj video. Radit ću i na ovom malom žutom što ima turbo. Na njemu ću raditi isto i svječice i ovaj filter isto.